Evo, čini mi se da je vrijeme da počnemo sa današnjom tribinom. Ja vas sve srdačno pozdravljam. Zahvaljujem se posebno na ovako velikom odazivu. Očito je i tema vrlo zanimljiva i interesantna i aktuelna, ja bih rekao, u današnje vrijeme. Dakle, dobrodošli na našu tribinu koju već danas je 9. po redu koju organiziramo pod zajedničkim nazivom Inovacije i transfer tehnologije kao poticaj gospodarskom razvoju Hrvatske, a današnja tema, kao što znate, je obrazovanje u području intelektualnog vlasništva. Povod za današnju raspravu je pokretanje našeg novog studija, o kome će nešto više govoriti naša uvodničarka, docentica Romana Matanovac-Vučković. No prije nego što krenemo sa uvodnim izlaganjem i kasnijom raspravom gdje će sudjelovati niz izuzetnih stručnjaka, molio bih prvo da nas pozdravi domaćin ovoga skupa, rektor profesor Damir Boras. Hvala lijepa. Poštovani kolegice i kolege, meni je posebno drago da danas ovdje mogu pozdraviti ovako jedan eminentan skup u kojem stvarno dolaze stručnjaci vrhunski sa svih strana. Evo, moram posebno pozdraviti gospodu akademike ovdje, pa predstavnike Ministarstva znanosti i sve ostale profesore, ali i one koji su doprinijeli upravo o tome da mi imamo potrebu da malo više znanja imamo. To su oni koji su različiti fakulteti. Ovdje imamo nekoliko dekana koji su na svojim fakultetima osnovali tvrtke koje zapravo služe upravo transferu znanja i tehnologije i gdje je upravo poznavanje svih okolnosti oko intelektualnog vlasništva, sva znanja, sve pravne dijelove, tehničke dijelove, dakle da je potrebno znati. Sveučilište je prepoznalo da u našem društvu znanje o intelektualnom vlasništvu zapravo nije dovoljno. Pogotovo jer u doba socijalizma, a mi smo svi tada rođeni i školovani, jednostavno tog nije toliko bilo i malo je onih primjera svjetlih kao Pliva i azitromicina i tako dalje gdje se to stvarno i radilo. I osim toga, mi smo počeli tražiti da pogotovo u znanstvenom radu, u izborima o znanstvena zvanja, ali i nastavna zvanja i upravo dakle, stvaranje patenata, posjedovanje različitih takvih priznanja može biti potrebno i može biti dobro kao nešto što se priznaje u izborima znanstvena zvanja. Dakle, sa svih tih strana mi smo uočili da je nepoznavanje intelektualnog vlasništva i prepreka razvoju i gospodarskom razvoju Hrvatske. Upravo zbog toga, na poticaj našega prorektora, koji se inače i time i bavi i zadužen je za taj sektor u našoj upravi, pokrenuli smo, osim ovih tribina, osim osnivanja različitih tvrtki za transfer tehnologije, start-up tvrtke i tako dalje, i upravo ovaj višu razinu djelovanja, a to je obrazovanje u području intelektualnog vlasništva, u kojem posebno surađujemo uza svih onih 10 možda nekakvih dokumenata koje je profesor Barbić proizveo u svojem životu. O tome nije bilo dovoljno, rekao bih, društvenih okolnosti, ali ni dovoljno upornosti da se i šira javnost sa time upozna. I sad je prilika da svi zajedno, opet uz te vrhunske stručnjake i dakle na sveučilištu pokrenemo jedan studij, a o tome provedemo prije toga temeljitu raspravu i dakle da onda utječemo na medije koji će onda moći prenijeti ta znanja u širu populaciju. Bez štićenja intelektualnog vlasništva i poznavanja materije, kako se kaže, neće biti ni dovoljno jakog gospodarskog razvoja Hrvatske. To samo može pomoći i zato mi je drago da ste danas ovdje i pokušajmo svi zajedno pokušajmo dakle na tome raditi, da to bude što više vidljivo i da pokrenemo taj studij na koji su pozvani ne samo dakle stručnjaci sa sveučilišta, oni koji se sad konkretno time bave, nego svaki visoko obrazovani dakle stručnjak sa visokom stručnom spremom može se upisati na taj specijalistički studij. Dakle, ja ih pozivam da se prijave, ima prostora, ako bude trebalo, radit ćemo u 2 smjene, ali velim, ono što je bitno je da mediji podupru tu ideju i da shvatimo
koliko je važno biti educiran u tom smislu. Ja sam po sebi kažem da bi danas bio milijarder da sam sve one programe što sam napravio pametne u životu na neki način zaštitio. Ali su to svi koristili, malo je doduše tržište pa ne bi možda bilo tako strašno, ali se možda neki algoritam tamo i prodao. Ali to mi jednostavno ne znamo. Ovo je prilika da naučimo. Zato čestitam prorektoru i svima vama zahvaljujem i nadam se da će ova rasprava dati odgovore na neka pitanja što nam još treba u tom studiju. Hvala lijepa. Da. Najsrdačnije zahvaljujem rektoru profesoru Borasu na ovim uvodnim riječima. Dakako, evo, studij ćemo započeti danas ovu jesen. Već imamo 40-ak zainteresiranih i danas svi ovdje. Ja ih još jedanput srdačno pozdravljam i nadamo se da će proći prijemni studij, odnosno prijemni ispit za taj studij. Evo pa pozdravim ih još jednom. Naravno, tu je sa nama i naš akademik Barbić, potpredsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Naime, ovu tribinu organiziramo zajedno sa akademijom i tu smo vrlo ponosni na tu suradnju koja je u proteklom razdoblju od kad se učilište vodi rektor Boras, akademik Kusić, vrlo uspješna. Pa evo molim i akademika Barbića da nas pozdravi sa par riječi. Poštovani gospodine rektore, poštovane gospođe i gospodo, zadovoljstvo mi je da vas mogu pozdraviti u ime Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, naše najviše znanstvene i umjetničke ustanove. Nije slučajno da ovo danas radimo zajedno. Kad je biskup Josip Juraj Strossmayer imao svoje poslanje, onda je između ostaloga rekao sljedeće: ne može jedna nacija imati svoj identitet, niti može imati svoje odgovarajuće mjesto u društvu ako nema akademiju i ako nema sveučilište. I stoga je on bio inicijator i za jedno i za drugo i logično je da evo mi surađujemo jako dobro, moram priznati, u nekoliko navrata smo održavali skupove, a i danas ovim. Hrvatska akademija već 155 godina, to će biti za nekoliko dana, ostvaruje svoje temeljno poslanje. A ono se sastoji u tome da je čuvar nacionalnog identiteta, ali ja bih dodao u suvremenom dobu danas i da je obavezan djelovati na stvaranju modernog hrvatskog društva, jer mi nismo još moderno društvo. Da se razumijemo. Prema tome, to je naš zadatak. A šta ima više od modernog društva nego intelektualnog vlasništva? Pa mi smo priznali nematerijalnim tvorevinama status koji inače postoji u vlasničkom smislu prema stvarima i tjelesnim tvorevinama, a vi dobro znate, ja ću to laički reći, neću ići u pravna razglabanja, vlasništvo znači apsolutnu vlast nad nekom stvari. A ovdje smo to prenijeli na nešto što je intelektualna tvorevina i dali smo tu vlast. Bez te vlasti vi ne možete unaprijediti društvo, jer nemate zaštitu onoga što činite. Preko toga možete utjecati na ono što se u nekom društvu događa. Ja neću sada govoriti što je akademija na tom području učinila, jer ću to reći kasnije u panel raspravi. Sad bih samo napomenuo da akademija to uporno čini. Ona je otvorena prema svima. Sutra i preksutra su otvoreni dani. Možete doći tamo, pogledati sve što hoćete. Sve ću vam posebno objasniti. Ali je njezin prvenstveni zadatak da djeluje u ovakvim stvarima. Znanje, ja ne znam područje na kojem postoji veća uzajamnost između znanja i tvorevine koje nastaje iz znanja. A to su tvorevine intelektualnog vlasništva. One nisu nastale time što je neko špekulacijama nešto napravio, što je pravio neki biznis ili trgovinu, nego neposredno primjenom znanja. A onda reverzibilno to utječe na to isto znanje i to je taj ciklus koji mi moramo razvijati ako želimo postati suvremeno moderno društvo. Nijedna zemlja nije izašla iz krize koja nije ulagala u znanje i nije ulagala u između ostaloga i u intelektualno vlasništvo. Mi to moramo jedanput shvatiti, ali nekako kod nas to baš ne ide tim putem, no naša je dužnost da te stvari iznesemo. Niti sveučilište, niti akademija nema vlast. Mi nikome ništa ne možemo narediti, ali možemo utjecati
snagom argumenata koje iznosimo, koji moraju biti uvjerljivi. I taj rad mora biti permanentan. Vi ne možete napraviti jedan potez pa stati. Uporno treba na tome raditi da se promijene neke stvari i da se to učini. Ovaj poslijediplomski studij upravo vidim da ide u tom pravcu. I to je dobro. I dobro je što je on interdisciplinaran. I dobro je što tu nije samo pravo, nego su svi ostali. I dobro je da ga pohađaju ne samo pravnici, nego iz različitih struka ljudi koji se upravo bave time da stvaraju nešto na području intelektualnog vlasništva ili ako ne stvaraju da se time koriste. A ja ne znam šta bi mogli još dodati, jedni stvaraju, drugi koriste ili svi skupa koriste. Ja ne vidim ostatak koji bi postojao izvan toga. Jer se to stvarno kod nas događa, ne samo kod nas, nego i u cijelom svijetu. Zato pozdravljam ovu današnju inicijativu, pozdravljam ovaj skup, želim mnogo sreće djelovanju na ovom novom studiju, koji sasvim sigurno će dobro raditi. Akademija će se uključiti kad god bude potrebno. Ja ću vam kasnije reći šta je Akademija na tom području već do sada učinila kroz niz godina. Nećemo stati, ići ćemo onom našom logikom. Da smo krivi kad šutimo, a ne želimo biti krivi. To je vrlo važno pravilo. I drugo, da treba biti uporan u onome što se čini, da bi se otpori makli. Jer ako to ne činite, otpori se neće maknuti i nećemo nikad učiniti ništa. Prema tome, ja vas sve pozivam da danas iznesete vaša mišljenja ako ih imate, o tome da dodate doprinos toj uvjerljivosti argumentacije koja će odavde danas krenuti, da možda nešto napravimo i da promijenimo, ajde, neću ići predaleko, svijet. Hvala lijepa. Zahvaljujem akademiku Barbiću. Sa nama ovdje danas i predstavnica Ministarstva znanosti. Naime, ministar je također iskazao interes za ovo područje, pa evo nije mogao doći, ali sa nama je danas njegova suradnica, gospođa Jadranka Huljev, pa moli da nam se obrati sa par riječi. Hvala lijepa, pozdravljam uvaženi skup. U ime ministra znanosti pozdravljam sve, a u prvom redu pozdravlja ministar ovu ideju da se upravo o intelektualnom vlasništvu počinje s vrha. Naime, podržavamo posebno ovih dana kada znate da je novi kurikulum i sve oko njega vrlo važno, nekako mogućnost, odnosno obvezu pružiti znanje o intelektualnom vlasništvu ili još jače omogućiti obrazovanje i stjecanje znanja od najranijeg dobi u obrazovanju, jer se o tome malo priča. Ono što se posebno pozdravlja s ministarstva, to je da upravo se kreće s vrha, odnosno jednim kolegijem u kojem će se obrazovati oni kadrovi koji će moći pomoći da se u obveznom obrazovanju, u obvezne kurikulume upravo interpolira jedan ovakav program. I ministarstvo će sigurno biti vrlo, vrlo ozbiljan i stručan partner u tome. Zahvaljujem se gospođi Huljev. Sa nama je danas i predsjednik Udruge inovatora Hrvatske, koja nam je partner u ovim svim tribinama, gospodin Marko Bubaš, pa ga molim da srdačno pozdravimo. Ali gospodina Bubaša ću zamoliti da se kasnije uključi malo u raspravu, a ne samo da nas pozdravi. Pa evo, ako nemate ništa protiv, mislim da bi bilo dobro da krenemo danas i sa našim uvodnim izlaganjem. Pa bi lijepo pozvao našu inicijatoricu ovog programa i voditeljicu stručnog vijeća ovoga studija, docenticu Romanu Matanovac-Vučković. Romana, izvolite. I pojasnite zapravo čemu je riječ. Hvala lijepa. Dobar dan, uvaženi skupe.
izuzetna mi je čast izlagati pred ovako velikim auditorijem. Najljepše zahvaljujem gospodinu rektoru i potpredsjedniku Akademije, gospodinu akademiku Barbiću, što su podržali ovu inicijativu za studijem i naravno od srca zahvaljujem prorektoru Šimpragi koji je svim svojim snagama podupro ovaj studij i omogućio nam sve i tehničke okolnosti da uistinu ovo krene u život. Ja bih vam s ove pozicije pokazala ukratko kako će naš studij izgledati i što mi zapravo nudimo. Riječ je o poslijediplomskom studiju koji je interdisciplinarne naravi. Ono što su i naši uvaženi profesor Boras i akademik Barbić rekli, ovo je interdisciplinaran studij i uistinu je namijenjen svima onima koji u svojoj struci imaju veze sa intelektualnim vlasništvom, a zapravo intelektualno vlasništvo je danas svugdje oko nas i teško nam je uopće zamisliti struku u kojoj nema, rekli bismo, malo intelektualnog vlasništva, a u nekim strukama ima ga zapravo jako puno. Mi smo upravo htjeli ovom studiju dati interdisciplinaran karakter. Znači, svi ljudi iz svojih struka, naši profesori na sastavnicama sveučilišta će dati svoj doprinos. I mi smo angažirali više od 30 nastavnika sa 10 različitih sastavnica sveučilišta u Zagrebu koje će sudjelovati u izvođenju programa, s time sa željom da uistinu damo maksimalno široku sliku o intelektualnom vlasništvu. I nadam se da će nam to poći za rukom. Evo vidite koje su sve sastavnice na ovome slajdu uključene u izvedbu nastave. Drugi naglasak ovog našeg studija jest specijalizacija. Mi želimo da polaznici studija ujedno sa ovim teorijskim znanjima steknu i praktična znanja i vještine. I zato smo kao suradnike pozvali one koji u praksi najviše rade sa intelektualnim vlasništvom. To su naši stručnjaci iz Centra za istraživanje, razvoj, transfer tehnologije sveučilišta i Ureda za transfer tehnologije našeg sveučilišta, ali jednako tako želim posebno zahvaliti i ovdje pozdraviti ravnateljicu Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo jer su i stručnjaci iz intelektualnog vlasništva pozvani da sudjeluju u programu i mi ćemo uistinu dati sve praktične aspekte i sa te strane u programu ovoga studija. Pored njih posebno pozdravljam i suce Visokog trgovačkog suda u Zagrebu koji će također dati svoj doprinos u izvedbi studija i pokazati nam kakvi su primjeri iz prakse zaštite prava intelektualnog vlasništva, ne samo u Hrvatskoj nego i na europskoj razini i posebnu zahvalu dugujemo i patentnim zastupnicima koji će nam pokazati kako se zapravo pišu patentne prijave, kako se sastavljaju patentni zahtjevi. Dakle, sve će to biti znanja koja će se steći u ovome studiju. Mi smo nastojali da svoj program uskladimo s onim što su ciljevi sveučilišta u Zagrebu. Rektor Boras je već te ciljeve i u svom pozdravnom govoru istaknuo, pa ih ja ovdje neću ponavljati, ali bih svakako uputila, znači da se cijelo sveučilište, sve svoje snage kroz ovaj studij, između ostaloga i kroz ovaj studij, usmjerilo da mi potaknemo taj naš gospodarski razvoj i da omogućimo što bolji hrvatski gospodarski razvoj. Kome je studij namijenjen? To smo isto već imali prilike čuti. Dakle, svima onima koji su stekli 300 ECTS bodova po ovom našem bolonjskom programu. Međutim, da ne bi bilo zabune, i oni koji su završili po starim programima, dakle oni koji su diplomirani pravnici, diplomirani inženjeri, diplomirani ekonomisti, akademski glazbenici i drugi akademski umjetnici imaju mogućnost upisati ovaj specijalistički studij i on je, to je sad jako moderno govoriti, i horizontalno i vertikalno umrežen. Naime, ECTS bodove možete prenositi u studij, ako ste već negdje prije odgovarajući programe slušali, a i naše bodove možete prenositi u druge studije, recimo, na primjer, i u doktorski studij, ako odslušate naše predmete, znači neki doktorski studij vam može priznati i neke ECTS bodove. Trajanje studija je godinu dana, 2 semestra. Ukupan broj bodova koji se stječe je 60 ECTS bodova. Studij završava završnim radom, s tim da mi znamo da će nama zapravo pristupiti većinom oni koji ujedno i rade, tako da ćemo biti malo fleksibilniji u tom pogledu i dopustit ćemo da se izrada završnog rada protegne i na 3. i na 4. semestar.
Ono što su stečene kompetencije, to je da ćete vi zapravo kad završite ovaj studij biti specijalisti intelektualnog vlasništva, znači da ćete imati kompetencije za rješavanje praktičnih problema, znači ne samo za prepoznavanje tih problema, nego za rješavanje problema i to pravnih, tehnoloških, umjetničkih i ekonomskih aspekata područja intelektualnog vlasništva. Zahvaljujući sudjelovanju naših 30 i nešto, 32, 33 sveučilišna nastavnika i suradnika na ovome studiju. U prvome semestru oni koji nisu pravnici, znači koji nisu završili neki od pravnih fakulteta, imaju jedan razlikovni kolegij koji moramo omogućiti, budući da naravno kroz program studija će se učiti i pravni aspekti naravno intelektualnog vlasništva, zato ćemo vas dobro pripremiti, one koji nisu pravnici, i kroz 40 sati ćete ovog predmeta, pripremnog predmeta, temelji privatnog i procesnog prava, ćete steći dovoljno znanja da možete dalje pratiti nastavu. Ovo se ne računa u konačni zbroj ECTS bodova, ali zbog one horizontalne i vertikalne povezanosti se može prenositi. To je što se tiče znači tog pripremnog predmeta, a u prvome semestru imamo 4 obavezna predmeta za najvažnija 4 područja intelektualnog vlasništva. To je autorsko i srodna prava, pravna zaštita izuma, gdje mi učimo i patente, ali i sve one druge oblike pravne zaštite kroz poslovnu tajnu, know-how, dakle nisu to samo patenti, zato se i naslov predmeta kaže pravna zaštita izuma. I treći predmet pravo žiga, industrijskog dizajna i drugih oznaka razlikovanja, znači tu ćemo se naučiti i što su oznake zemljopisnog podrijetla, izvornosti, oznake tradicionalnog ugleda, pored ovih oznaka koje sam sad spomenula, i na posljedku učit ćemo osnovne postulate upravljanja intelektualnim vlasništvom. Dakle, ta 4 predmeta su 4 temeljna predmeta koje svaki specijalist intelektualnog vlasništva mora položiti i mora steći kompetencije polaganjem ispita iz sva 4 obavezna predmeta. Uvjet za upis u drugi semestar ipak nisu položeni ispiti, nego odslušana nastava iz ova 4 predmeta. U tom prvom semestru vi skupljate znači 16 ECTS bodova polaganjem ispita i rade se 2 seminarska rada i polažu se 2 seminara gdje će osobitu ulogu imati naši stručnjaci iz prakse u izvedbi tih seminara i već u prvome semestru odabirete kao polaznici temu završnog rada i u skladu sa tom temom vi birate izborne predmete u drugom semestru. Mi smo u drugom semestru vama izradili program za 13 izbornih predmeta iz različitih područja. Oni koji su zainteresirani primjerice za područje patenata imat će izbor recimo u tom području više, a oni koji su usmjereni više prema kreativnim industrijama moći će se i na to usmjeriti. Znači u skladu sa izabranom temom birate izborne predmete, morate izabrati toliko od 13 ponuđenih da dobijete 16 ECTS bodova. Koji su to predmeti, ovdje se baš ne vidi najbolje, ali recimo jedan među njima je intelektualno vlasništvo u istraživanju lijekova i biomedicini, gdje će se učiti posebno na primjerima u ovome području i recimo i pisanje patentnih zahtjeva u ovome području i specifičnosti upravo ovog područja. Osim toga imate predmet patenti u biotehnologiji gdje će se opet posebnosti biotehnologije sa jednim uvodom u biotehnologiju učiti, znači vidite da su obuhvaćeni ti patenti. Nakon toga imate još jedan predmet patentna zaštita u tehničkim znanostima, znači posebno o području mehanike, fizike, računalno implementiranim izumima, znači i ovo područje je pokriveno izbornim predmetima. Sa patentima vrlo često mi vežemo i zaštitu biljnih sorti, to je također jedan od izbornih predmeta. Onda imamo i ugovore u području industrijskog vlasništva, kao što su ugovor o licenciji, o distribuciji, o franšizi, ugovori kod istraživanja lijekova i u biomedicini, gdje će se u ovom predmetu obraditi ta materija, njen poslovni i pravni aspekti. Poseban predmet su informacijsko-komunikacijske tehnologije i intelektualno vlasništvo, znači posebno o informacijsko-komunikacijskim tehnologijama i uporabi intelektualnog vlasništva u tom području. Posebno će se ovdje recimo učiti o
pravnoj zaštiti računalnih programa, baza podataka, dakle svega što je vezano uz ove tehnologije. Naravno da ćemo mi osnovno o tome naučiti u obaveznim predmetima, a ovdje je sve, znači, specijalistička, dublja znanja u pojedinim područjima. Imamo predmet autorsko i srodna prava u kreativnim industrijama, znači posebno na primjerima i specifičnostima, kako glazbene industrije, kako audiovizualne industrije, kako područje arhitekture i dizajna, kako područje multimedije. Dakle, sve će biti pokriveno u ovome predmetu i tu će nam biti zapravo baš važni stručnjaci sa, recimo, naših akademija koji će dati poseban obol u pokazivanju koja je uopće tehnologija stvaranja audiovizualnog dijela ili glazbenog dijela. Šta mi tu sve imamo? Jedna od važnih tema je individualno i kolektivno ostvarivanje autorskog prava, gdje će se učiti o udrugama za kolektivno ostvarivanje s jedne strane, a s druge strane o individualnim ugovorima, sadržaju njihovom, o čemu se treba paziti u području autorskog i srodnih prava kod sklapanja, recimo, nakladničkog ugovora. Europski aspekti prava intelektualnog vlasništva je također jedan izborni predmet gdje će se staviti intelektualno vlasništvo u taj europski kontekst, kontekst jedinstvenog tržišta i u velikoj mjeri će se raditi na praksi Europskog suda pravde koji je niz presuda donio vezanih upravo uz područje intelektualnog vlasništva i koje mi kao država članica Europske unije moramo prihvatiti i u svoj pravni sustav. Jako je važan dio i međunarodno, te međunarodno privatno pravo intelektualnog vlasništva, recimo kod pitanja mjerodavnog prava, osobito što je komplicirano kod povreda i kod korištenja intelektualnog vlasništva na internetu. To će se sve učiti u ovom predmetu, uključujući i sve međunarodne konvencije koje ćemo naravno u onim osnovnim crtama spomenuti i u ovim obveznim predmetima, a ovdje ćemo raditi duboko na pojedinim primjerima i slučajevima. S druge strane, imamo još jedan predmet koji je više malo europski usmjeren, to je pravo tržišnog natjecanja i intelektualno vlasništvo. Mi znamo da monopolna prava intelektualnog vlasništva su u konstantnoj tenziji, u suprotnosti sa slobodnim tržištem, sa tržišnim natjecanjem. I u ovom predmetu ćemo naučiti, posebno na primjerima, kako se te tenzije prevladavaju, na koji način ih je riješio, na primjer, Europski sud pravde. U nekim slučajevima se i Europska komisija bavila time. Dakle, to će biti, ili je kod nas Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, to će biti obrađeno u ovom posebnom predmetu. Upravljanje markom, tu nam se osobit obol daju kolege sa ekonomskog fakulteta, to je jedan više ekonomski predmet koji će pokazati kako sad ovo što smo mi zaštitili kao žig, dizajn ili oznaku možemo brendirati, odnosno pokazati kako tržište, plasirati na tržište takve proizvode. Jel? Dakle, taj ekonomski predmet nam je upravljanje markom i još jedan ekonomski predmet, odabrane teme ekonomske analize prava, gdje se uči o tim svim aspektima ekonomske analize prava. To je jedna moderna disciplina i u ovom predmetu se nudi onaj dio te discipline koji je vezan uz intelektualno vlasništvo. Evo, to su otprilike ovi naši izborni predmeti i sad, tu se baš dobro ne vidi, ali ja sam vam htjela pokazati koji su mogući odabiri izbornih kolegija, pa ako je netko više vezan za patente, onda će izabrati ovu patentnu grupu predmeta, a ako je netko više vezan za kreativne industrije, onda će možda više ovu autorsko-pravnu skupinu predmeta odabrati. Ritam studiranja sam manje više već zapravo pokazala i ono što je važno, znači prije nego što vi prijavite završni rad, morate imati položene sve predmete, položene seminare i 2 seminarska rada izrađena i na taj način stječete 36 ECTS bodova. Završnim radom stječe se 24 ECTS bodova. Nama je ambicija da ti završni radovi uistinu budu jako dobri radovi. Temu birate znači već tijekom prvog semestra i rad se izrađuje u drugom semestru u suradnji sa jednom ili više mentora i cijenit ćemo zapravo da imamo više mentora, da radovi budu što je moguće više interdisciplinarne naravi i ako bude to bilo dovoljno dobro, a nadam se da će biti, spremamo se i na kraju napraviti jednu publikaciju završnih radova kao doprinos, dodanu vrijednost ovog studija.
Završetkom studija, znači, stećete zvanje sveučilišni specijalist intelektualnog vlasništva. Evo, tu sam samo stavila na jedan slajd da vidite kolika je skupina nastavnika i suradnika koji sudjeluju u izvođenju ovog studija. Ima ih više od 30. I što se tiče, da znate kome se trebate obratiti, tijela studija i stručno vijeće studija, kao što vidite, mi smo iz svih naših sastavnica koje sudjeluju dali doprinos, znači svi nastavnici sa svih sastavnica i u tom stručnom vijeću studija da omogućimo što bolji interdisciplinarni predložak. Nastava će se održavati u Zvonimirovoj ulici, imamo osigurane prostore. Ono što je jako važno napomenuti je da ćemo maksimalno koristiti e-učenje. Koristit ćemo sučelje Merlin Sveučilišnog računalnog centra Srce i svi materijali, a trudit ćemo se izraditi za svaki predmet, za svaki održani sat prezentacije, daćemo i nekakve druge materijale, naravno imate tu i obaveznu literaturu i pomoćnu literaturu. Uglavnom, ono što smijemo s obzirom na intelektualno vlasništvo staviti na e-platformu će biti dostupno tijekom cijelog studija na e-platformi Srca. Što se tiče same izvođenja nastave, to smo čuli pitanja polaznika koji su izrazili interes. Mi ćemo se maksimalno prilagoditi polaznicima, što znači da se nastava održava ili poslijepodne radnim danima ili čak možemo vikende uključiti, znači petak popodne, subota, čak možda i nedjelja ako bude za to interesa. Optimalan broj studenata je između 30 i 40. Web stranica studija je aktivna i tu je gospodin Živko Ivanda, viši stručni savjetnik. Tu je negdje, evo ga. Njemu se možete obratiti za sva tehnička pitanja i druga pitanja vezana uz studij. Nadam se da će i ovaj skup potaknuti one koji su iskazali interes za ovaj studij da se prijave na natječaj koji ćemo objaviti tijekom travnja i nadam se da smo ovakvim jednim programom uistinu obuhvatili sve ono što je područje intelektualnog vlasništva i da ćemo na taj način dati jednu dobru podlogu za ovaj specijalistički program i da ćemo imati dobre specijaliste intelektualnog vlasništva vrlo skoro. Zahvaljujem vam svima na pažnji i pozivam još jedanput da ustrajete u svojoj namjeri da oni koji su došli ovdje iz tog razloga da upišete ovaj studij. Hvala lijepo. Zahvaljujem docentici Romani Matanovac-Vučković i moram ipak reći bez nje ovog studija ne bi bilo. Zahvaljujem se na njenom požrtvovnom radu, pripremi cijelog studija i ustrajnosti da zapravo i provedemo taj studij do kraja. I kao što vidite, obzirom koliko nas ovdje danas skupilo i tko se danas ovdje, ja mislim da će tako funkcionirati ovaj studij pod vodstvom docentice Romane. A sada ćemo malo otvoriti malu raspravu kao što smo najavili dalje na ovu temu. Pa evo ja sad pozivam i naše sudionike u panel raspravi koju ćemo voditi. Prvi pozvao gospodina akademika Jakšu Barbića, potpredsjednika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, da nam se pridruži ovdje. Tako je, izvolite. Uzmite odmah mikrofon, je vaš prvi. Tako je, dobro. Evo, sa nama ovdje je gospodin akademik Slobodan Vukičević sa Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, pa pozivam i njega. Akademiče, izvolite i vi. Sa nama je danas ovdje i magistra Ljiljana Kuterovac, ravnateljica Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo. Gospođo Kuterovac, sve ekspert do eksperta kada je u pitanju intelektualno vlasništvo. Sa nama je profesor Ernest Meštrović, viši direktor istraživanja i razvoja Pliva Hrvatska. Dobar dan i dobrodošli. I gospodin Milen, producent i vlasnik IDM Music Hrvatska. Gospodin Milen, izvolite i dobrodošli. Zaboravili su jednu stolicu, ali evo ja ću da su malo teže. Evo, ostanite tu, evo ja ću sad. Naravno, u jednom trenutku ćemo uključiti i vas ovdje prisutne da se možete javiti i komentirati ili postaviti pitanje našim sudionicima u ovoj panel raspravi.
No, evo, za početak, već smo nešto uvodno čuli, akademik Barbić, o nastojanjima Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, ali evo, ja sam bio sudionik i najmanje 2 skupa koje ste vi osobno organizirali na ove ili slične teme. Prije 3 godine prvi put sam bio kad smo govorili o intelektualnom vlasništvu na sveučilištu. Pa otkud interes vaš za ovu temu? Doduše, pravnik ste između ostaloga i bavite se ovom problematikom duži niz godina. Je to uključeno? Samo trenutak. Sad ćemo. Evo, izvolite. Pa to djelomično spada je ono čim se ja bavim, iako to nije moje najuže područje, ali znate kad ste profesor trgovačkog prava, onda morate ući u sve te moguće stvari, više ili manje. Međutim, ja bih htio ovdje reći nekoliko riječi šta je akademija poduzela na ovom području u posljednjim godinama. Ovdje sam napravio jedan popis iz jedne naše deklaracije koju smo izdali, pa ću vam pročitati samo podatke. Dakle, od kad postoji Hrvatska država, akademija se 12 puta javno oglasila o znanju i apelirala da se primjenjuje znanje. Tako je 1992. izdala jednu knjigu Hrvatska zadanost i usmjerenja. I tamo se upravo govori o potrebi da se znanje koristi sve više i naročito intelektualno vlasništvo, što to ide s time. Vraćam se na onu prvu rečenicu koju sam danas rekao. Ja ne znam da li je negdje toliko uska veza između znanja i produkata tog znanja kao u intelektualnom vlasništvu. Jer to ne možete napraviti ničim drugim nego znanjem. Iskustvom koje se pri tome pojavljuje. Međutim, pogledajte sada šta je akademija učinila od 2000. godine. Dakle, 2000. godine donosi deklaraciju Hrvatska na pragu 3. tisućljeća, gdje se govori o tome. Zatim 2001. daje izjavu krizno stanje hrvatskog gospodarstva i pravci zaokreta ekonomske politike iz prorecesijske u razvojnu. 2001. Niko nas nije slušao. Deklaracija o znanju donesena je 2002. Dokument Hrvatska temeljena na znanju i primjeni znanja je 2004. Preporuka obrazovanja za tehnološki ovisno društvo znanja, to je naše znanstveno vijeće za tehnološki razvoj koje je tu najzaslužnije, 2007. Preporuka inovativnost, istraživačko sveučilište i poduzeće zasnovano na znanju 2008. 2008. drži se i okrugli stol. Hrvatsko školstvo, sadašnje stanje i vizija razvoja, bilo bi dobro da neko pogleda kod kurikuluma šta se tada tamo kod nas govorilo. Gledajte, 2011. držimo okrugli stol, znanje, temelj konkurentnosti i razvoja. Nakon toga je proizašla iz toga ova izjava akademije, važno znanje i primjene znanja za izlazak iz krize i razvoj Hrvatske. To je sve napravljeno 2008. godine. Pazite, knjiga i deklaracija su tiskani u 1400 primjeraka i nalaze se svugdje po Hrvatskoj. Mi smo to držali u Zagrebu, Osijeku, Varaždinu i Rijeci. U Rijeci na zajedničkoj sjednici Županijske skupštine i Senata sveučilišta, gdje smo upravo propagirali te stvari. To je 2011. 2013. je intelektualno vlasništvo i sveučilište poseban okrugli stol s kojeg je objavljena knjiga. I ja bih svakome preporučio da pogleda malo u tu knjigu. Tamo smo riješili pitanje kome pripadaju tvorevine intelektualnog vlasništva, pojedina od njih u vezi sa radom ili oko rada. I konačno smo sada 2016. imali pred mjesec i nešto dana okrugli stol zaštita intelektualnog vlasništva. I to će sve, ovo je sve objavljeno, osim ove posljednje koja će biti objavljena uskoro čim se rukopisi srede, gdje je bila vrlo dobra rasprava i svugdje se isticalo o znanju, potrebi znanja, zašto je to potrebno i da bez toga Hrvatska neće izaći iz krize, a da o razvoju uopće i ne razgovaramo ako se to ne bi učinilo. Ali mogu primijetiti nakon ove rasprave prije 3 godine, ipak evo nešto se je dogodilo. Mi smo vas poslušali, odnosno naša voditeljica studija i nakon rasprave u akademiji ovo pokrećemo 3 godine iza toga studij. Ne samo to, nego moram reći da je nakon toga, ovo što je bilo 2011. pokrenula izrada strategije na kojoj se radi, ne znam do kud je ona stigla i kako će ići napred, ali su se stvari bile pokrenule. Tamo su predlozi stavljeni, vidite u ovoj knjižici, to je ta izjava koju smo nakon toga dali, u kojoj piše točno smjernice što bi trebalo učiniti i kako poduzeti. Naravno, tu se govori i o nastavnom procesu, pa bi se ovo sve moglo uključiti unutra, ali se govori o primjeni intelektualnog vlasništva i tekako da je potrebno poticati to na razne načine
i uključiti to čak i u nastavne procese redovnih studija, ne samo postdiplomskog, ali posebno treba pozdraviti ovo što se sada događa. No, bez obzira da li mi to poticali ili vodili o tome računa, jedna institucija o tome cijelo vrijeme vodi računa, to je Državni zavod za intelektualno vlasništvo. Tu je sa nama i ravnateljica koja je već duži niz godina tamo. Sjećam se i naših prvih rasprava koje su bile, ako se sjećate, na Veterinarskom fakultetu, kad smo pokrenuli sličnu raspravu 2006. godine za područje iz biomedicine. No, evo, što nam Državni zavod radi na ovu temu? Mikrofon samo za... Evo, jedan je tamo. Evo, prvo zahvaljujem sveučilištu na pozivu i vjerujem da gotovo mogu reći da nema sretnije osobe od mene u ovoj prostoriji zbog ovog našeg današnjeg skupa i povoda. Posebno zahvaljujem sveučilištu i akademiji što su evo i svojim ugledom akademskim pridonijeli ovoga javnom profilu ove problematike. Državni zavod za intelektualno vlasništvo kao znači državna institucija koja znači temeljno bavi ovim područjem prepoznaje ovo što je akademik Barbić rekao, znači jedan sveobuhvatni manjak poznavanja ovog područja. Pri tome valja naglasiti da za to postoje opravdani razlozi, znači područje intelektualnog vlasništva do unazad 15 godina je zaista bila jedna specijalistička možda pravna disciplina koja možda nije toliko prožimala svakodnevni život, međutim to se posljednjih 15 godina promijenilo i danas zaista postoji potreba da barem na jednoj elementarnoj razini se ovo područje poznaje. Mi to nažalost moram konstatirati kao društvo malo zaostajemo, za to je prvenstveno razlog ovaj naš prethodni netržišni sustav gdje to nije bilo toliko izraženo, a s druge strane malo kaskamo za ovim modernim trendovima. S te strane svakako vrlo pozdravljamo pokretanje ovog specijalističkog studija i također se pridružujemo vašim zahvalama kolegici Romani Matanovac-Vučković koja stoji iza toga i naglašavam da je Državni zavod za intelektualno vlasništvo se uključio sa svojim nastavnicima i u svakom pogledu podržava ovaj studij. Ono što mi smatramo je, kao što ste i nekoliko ljudi već spomenulo, da je ovo izvrsno i važno i u svakom slučaju za pozdraviti, ali nije dovoljno. Potrebno je znači, tu edukaciju s područja intelektualnog vlasništva proširiti na sva moguća područja. Znači, tu bih htjela naglasiti da i prethodnim strategijama, nacionalnim strategijama razvoja sustava intelektualnog vlasništva bilo predviđeno da se uvede u kurikulume sustavno jedno obrazovanje o području intelektualnog vlasništva, naravno prilagođeno u svakoj dobi životnoj, prilagođeno tom uzrastu. Sada kroz, evo i mi pratimo ovu kurikularnu reformu, vidjeli smo da je u nekim područjima to jako dobro pokriveno, ali još uvijek postoji prostora za ovo, pa evo mi ćemo dati i svoj doprinos, pripremamo ga ovdje. Državni zavod za intelektualno vlasništvo naravno, osim što surađuje s partnerima i potiče sve oblike akademskog i drugog obrazovanja iz intelektualnog vlasništva i sam naravno radi na tome. U okviru Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo kao funkcionalna jedinica je uspostavljena Akademija za intelektualno vlasništvo, međutim mi se bavimo prvenstveno ovim praktičnijim aspektima intelektualnog vlasništva, međutim tu bi izdvojila isto nekoliko važnih javnih programa. Znači, već 7. godinu nije za redom ili bilo nekih preskakanja. Organizira se ljetna škola intelektualnog vlasništva prema programu Svjetske organizacije za intelektualno vlasništvo i u suradnji s njima i drago mi je da ćemo ove godine nju organizirati u suradnji sa sveučilištem. I isto tako bi istakla javni program, znači učenje na daljinu, opći tečaj iz intelektualnog vlasništva koji je 2 puta godišnje dostupan svakome zainteresirano. Naravno imamo limite zbog broja mentora koji mogu mentorirati, to je oko recimo 50-ak, 60-ak ljudi po ciklusu, ali otvoreni smo to. I drugo, naravno organiziramo različite, imamo vrlo dobru suradnju sa nekim akademskim institucijama koje traju već godinama, znači unutar pojedinih kolegija, bilo da studenti dolaze k nama ili naši stručnjaci odlaze na izvođenje nastave na akademske institucije, pomažemo. Tu bih htjela istaknuti da nismo ograničeni samo na ovo
akademsko i obrazovanje, nego naravno i gospodarstvo i sve tamo gdje se primjenjuje intelektualno vlasništvo i vrlo smo otvoreni za partnerstva i podupiranje u svakom pogledu edukacije, informiranja i akademskog bavljenja intelektualnom vlasništvom. I tu bi posebno još najavila da bismo željeli, osim na pravnim fakultetima, prvenstveno u Sveučilištu u Zagrebu, gdje se zaista postoji tim stručnjaka koji se sustavno bave, nekako, ili mi to još nismo identificirali, ali nekako ne vidimo dovoljnog bavljanja možda i u ekonomskom aspektu, budući da je to prvenstveno intelektualno vlasništvo, osim znači u izvedbi je pravno, ali je u biti ekonomsko. Tu bismo svakako željeli i mislimo da ima prostora da malo se još jače i više pozabavimo ovim ekonomskim aspektima. Ujedno bih htjela najaviti da je u pripremi i s naše strane jedna godišnja nagrada za najbolji akademski rad iz područja intelektualnog vlasništva, koje se nadamo da će malo potaknuti. Evo, zahvaljujem se, već kad ste spomenuli gospodarstvo, morat ću reći ovako malo laički, meni se čini kao da uvijek otkrivamo neku toplu vodu ili plešemo neki čudan ples ovdje u Hrvatskoj, pa jedan korak naprijed, 3 nazad radimo. Mislim, nekad čini mi se da smo imali puno toga što smo izgubili s vremenom, pa sad ponovo to otkrivamo, ali u svakom slučaju, dakle, imali smo i razvijeno gospodarstvo, odnosno i u nekim dijelovima gdje smo se bavili zaštitom intelektualnog vlasništva, imali smo dobre rezultate. Možda nam je profesor Meštrović tu možda i najbolji primjer iz naše akademske zajednice. Danas je u Plivi, a znamo kao da je Pliva bila jedna od tu najuspješnijih naših tvrtki koja je imala jedan od najuspješnijih patenata. Pa ne znam, evo, vaše iskustva, kad ste s jedne i s druge strane zapravo imate uvid u to kako se to događa. Pa da, moje iskustva su zanimljiva i mogu bi vam puno o tome pričati. Recimo, moje prvo iskustvo je bilo kad sam kao znanstvenik se susreo sa patentima. Prvu stvar koju sam naučio da je patent pravni dokument. To je recimo nešto što je meni kao znanstveniku i tehničaru bilo nešto wow. Znači to je pravni dokument i vi ga možete kao znanstvenik tumačiti, ali onaj zadnji pečat mišljenju to treba dati struka pravo. Znači da, autor sam patenata, sudjelovao sam u pisanju, sudjelujem i danas, sudjelovao sam u obaranju patenata, sudjelovao sam u proizvodima koji su na tržištu zahvaljujući patentima i to sve u zadnjih 15 godina. Gdje smo mi danas kao industrija? Jako nam je važno patentno pravo i to je nešto što je definitivno dio našeg posla i možda 30% resursa koji mi ulažemo u prve faze istraživanja su proučavanje patentne literature, gdje je broj patenata koji treba proučiti nekoliko stotina do 1000 stranica, za razliku od znanstvenih radova kojih ima puno manje. Znači, definitivno bez patenata nema industrije, bez patenata nema proizvoda, bez patenata nema tržišta i tu je ovaj dio što ste vi rekli, ekonomija jako važna. Bez patenata nema inovacija, nema novih molekula, sve je to važno, a posebno me raduje što imamo priliku vidjeti da ćemo imati strukturni način obrazovanja. To je jako važno. Ja sam siguran da će iz naše industrije, iz farmaceutske industrije, iz Plive biti mnogo polaznika ovog studija. Bilo da će oni upisati specijalistički studij ili da ćemo koristiti module za edukaciju, jer jednostavno u ovom trenutku mi jako puno znanja crpimo iz vanjskih institucija, dijelom se naslanjamo na naš Zavod za intelektualno vlasništvo, ali definitivno nam je to potrebno i jako sam sretan da sam ovdje i da mogu o tome svjedočiti, da je jednostavno ovaj program i ovaj studij nešto što nedostaje i sljedećih godina kada nama dođe na razgovor zaposlenici, bit ćemo u prilici da ih pitamo, a da li ste možda oslušali neki modul intelektualnog vlasništva, možda ste studirali na studiju, jer to će definitivno biti jedan plus kod odabira zaposlenika koji će doći raditi kod nas. Evo, toliko za sada, mogao bi još puno o tome govoriti, ali bih rado čuo i druga mišljenja. Sad smo otvorili područje biomedicine, sa nama je akademik Vukičević, jedan od izumitelja naših i to dosta uspješnih u ovom području, iako moram reći da kad govorimo o tome kako mi kao istraživači na sveučilištu funkcioniramo, moram priznati, evo ja prvih 20 godina tome kao mladi od asistentskih dana pa do docentskih dana nisam o tome razmišljao, nisu me o tome moji stariji upućivali, tako da prve rezultate koje smo dobivali nakon naših istraživanja odmah smo išli objavljivati ili kroz kao sažetke ili na
simpozijima ili kao znanstvene radove, ali nakon toga onda više to ne bi mogli zaštititi. No imaju neki koji su, odnosno ima pojedinaca naravno koji su o tome vodili računa i naravno imali saznanja, a i puno radili na tome. Jedan od njih je i akademik Vukičević. Pa akademiče Vukičeviću, ne samo vaša osobna iskustva, nego evo imate jedan pregled onoga što se događa danas u biomedicini. Nedavno na jednom skupu u Splitu ste govorili o tome, pa su me razočarali podaci koje ste iznijeli. Kako je stanje za biomedicinu, imate najsvježije podatke? Evo, podaci nisu razočarali samo vas, nego i sve druge koji su tamo sjedili, koji su se žestoko usprotivili istini. Usprotivili su se istini iz jednostavnog razloga jer je najlakše neargumentirano govoriti o kvaliteti, inovacijama i otkrićima, ali onda ih morate i pokazati. Onda kad ih pitate za pokazati, onda ljudi počnu vikat i argumente nadomještaju sa bukom i galamom i politizacijom stanja u Hrvatskoj. Međutim, činjenica je da, evo tu je jedna jednostavna tablica koju je upravo učinio zavod vaš prije 2 godine. Ja sam samo updateao, a to je, recimo, američki patent je jedan naravno od globalnih patenata, ali se američki patenti lagano prate, za razliku od drugih izvornih nešto malo teže. Te baze su relativno jednostavne, pa ću vam reći samo 2 broja. A to je da je u zadnjih 40 godina 92 američka patenta su izdana hrvatskim institucijama. A kad kažete patent, onda znači da vi ste dokazali da nešto što imate je vrijedno i da ste uspjeli zaštititi svoju ideju. Jer od ideje do zaštite je jako daleko. Znači, vi možete imati bilo kakve predpatentne prijave, možete imati bilo šta, ali to ne znači da ćete konačno uspjeti globalno zaštititi svoju ideju ili svoje otkriće ili bilo šta. Dakle, govorim samo o tom aspektu. Vi ćete unutar studija čuti različite aspekte zaštite intelektualnog vlasništva, ali govorimo o zaštiti izuma ili otkrića koji može dovesti do rasta, gospodarskog rasta. To je sad ideja i Hrvatske i svi fondovi idu u tom smjeru i sve Europska komisija traži upravo to, ali svi ljudi misle da su oni upravo ti, a to ne mogu drugčije dokazati nego nekim patentom koji je najčešće globalni patent. Hrvatski patent nije dovoljan, kao što ni predpatentna prijava nije dovoljna. Znači 92 patenta u 40 godina. To je negdje oko 2,4 patenta godišnje, što je užasno malo. To je užasno malo. I u tome dominira Pliva, ovdje je profesor Meštrović kojeg možda dobro ne poznate i nije vam stigao govoriti o detaljima, ali Pliva recimo ima 60 patenata. Glaxo koji je prije ovdje bio u bivšem Plivinom istraživačkom institutu 22. Onda institut Ruđer Bošković 6, Genera istraživanja koju sam osnovao ja ima 10 globalnih patenata, a sve drugo su pojedinačni patenti iz različitih institucija između građevinarstva, vrlo malo farmaceutske i tako dalje. Prema tome, stanje je loše i takvo stanje sigurno ne može doprinijeti do rasta, gospodarskog rasta u Hrvatskoj. I trend upravo i smisao tog postdiplomskog studija je da ljudi počnu na taj način razmišljati. A sjećam se svojih rasprava unazad puno godina kad su kolege tvrdile da postoji znanost i postoji primijenjena znanost. A ta primijenjena znanost to je neka druga znanost. A ja tvrdim da postoji samo jedna znanost, postoji izuzetno kvalitetna znanost, a da li ćete vi u njoj vidjeti da je nešto patentabilno ili nije, zavisi koliko ste vi sami kvalitetni. I gotovo. Dakle, nema nikakve primijenjene znanosti. Znanost postaje primijenjena u nekom trenutku kad je dovoljno kvalitetna. I prema tome distribucija sada i ta karta inovativna, globalna, Hrvatska, izgleda loše. I kad bi se stvarno sada primijenio princip da se inovativno i originalno u Hrvatskoj stimulira kroz, recimo, Ministarstvo znanosti, nastala bi užasna revolucija.
jer u Hrvatskoj postoje oni koji obilaze ministarstva i tvrde da su inovativni i dobe sredstva, i postoje oni za koje nikad niko nije čuo, koji u stvari jesu inovativni, ali ne hodaju po ministarstvima i ne dobe sredstva. Znači, to je sadašnja distributivna mapa Hrvatske, a reći ću vam to na jednostavnom primjeru, a to je da je, evo, danas je 6. pacijent uključeno u traumatološkoj bolnici u kliničko istraživanje koje de facto vodi akademska zajednica. To je prvi puta uopće u povijesti medicine, dakle ja se bavim poviješću medicine, da akademska zajednica je uspjela ideju zaštititi globalno, dovesti sve regulatorno do primjene u čovjeka. Dakle, to je first in man, first in human. Gospodin Meštrović zna šta to znači. To je Hrvatska akademska zajednica uspjela napraviti u koordinaciji Medicinskog fakulteta i sveučilišta u Zagrebu. Znači, to je prvi puta, ne u Hrvatskoj, nego prvi puta uopće. Pitanje je naravno da li će uspjeti ili ne. Ali se na to otkriće koje financira Europska komisija za znanost temelji na globalnom patentu. Evo, ovako on izgleda u Americi, ovako on izgleda u Kanadi. Znači, prošlo je kroz sve globalne faze, odobrene u Europi, svuda u svijetu. Sad je pitanje samo da li ćemo mi uspjeti na 75 pacijenata u Zagrebu i u Sarajevu i na drugih 45 pacijenata u Beču uspjeti pokazati naše primarne ciljeve tog istraživanja. Ali to su partneri, 11 partnera u 7 država europskih, a koordinator je Medicinski fakultet sveučilišta u Zagrebu. Tu je gospođa Smiljka Viki-Štopić koja je nevjerojatno važan autor prijave Europskoj komisiji. Tu je gospođa docent Donatela Verbanac koja vidim da će sudjelovati u studiju. Prema tome mi ćemo vam imati šta reći iz prakse. Jer to šta je, koja je problem dovesti nešto na globalnu razinu, to ljudima jednostavno nije jasno. I sad bi naravno bilo za očekivati da hrvatske institucije prate ovu mapu Hrvatsku i na taj način pridonesu gospodarskom rastu, ali moram vam reći da recimo gospodarski rast iz patentne zaštite je $3 milijuna prošle godine u budžetu koje ne znam koliko stotina ili milijardi dolara u Hrvatskoj. Prema tome nikakav, potpuno zanemariv. U Americi je 50%. 50% budžeta koje je 16-17 trilijuna dolara proizlazi iz patentno zaštićenih doprinosa ekonomiji. Jel? Znači, nije dobro da u Hrvatskoj samo postoji Pliva, mora se razvijati puno toga drugoga. Pliva nam je naravno veliki uzor i osim Sumameda ovo će biti drugi lijek koje je Hrvatska napravila, ali ovaj puta iz akademske zajednice, što je nešto o čem naravno treba razmišljati u budućnosti, da li jesmo to u stanju nastaviti tim putem ili ne. Hvala akademiku Vukičeviću, ali kad spominjete Ameriku, trenutna situacija je takva da u Americi 70% patenata dolazi upravo sa sveučilišta, dakle ne od pojedinačnih izumitelja i inovatora naših, a možda je to razlog što se tamo ti patenti, patentne prijave, inovacije priznaju u napredovanjima na sveučilištu. Mi smo imali situaciju da, evo, u 25 godina sadašnje Hrvatske, u svim našim pravilnicima, to se do sada nije spominjalo. U tijeku izrada novog pravilnika o napredovanju kojeg treba donesti uskoro Nacionalno vijeće za obrazovanje, znanost i tehnologiju i konačno u prijedlog pravilnika po prvi puta stavljen patent, ali koliko čujem, nisam još detaljno gledao pravilnik, ali patent je izjednačen sa jednim CC radom. Svi oni koji su u znanosti znaju što to znači i ja se pitam da li je to adekvatno, da li jedan patent vrijedi jedan CC rad. Čini se da u Americi skoro vrijedi 10 CC radova. No evo, malo smo otvorili priču kada je pitanja industrija, pa onda i biomedicina kao primjer. No evo, sa nama je gospodin Tomo Johannes Indermilen, producent i vlasnik jedne od najvećih tvrtki u istočnoj Europi koja se bavi individualnim ostvarivanjem autorskih srodnih prava, glazbenika, glazbeni producent je, pa da malo čujemo kako danas kreativne industrije i zapravo da li uopće danas išta moguće zaštititi kada je u pitanju prijenos preko interneta vaših autorskih dijela. Prvo da se zahvalim što ste me pozvali. Drugo, ja mislim da smo mi još sretniji radi ove nove mogućnosti studija
jer osim što je u Hrvatskoj svijest u vezi intelektualnog vlasništva vrlo, vrlo niska, još gore od toga razumijevanje toga. Tako da ovoj studiji mislim da će definitivno pomoći, jer u našoj praksi skoro 90% problema koje imamo je upravo zato što sustav ne razumije intelektualno vlasništvo. Veliki pravni subjekti koji, ajmo reći, najviše koriste intelektualno vlasništvo se više manje bave time kako ne razumijete to, a ne zbilja razumijete, tako da ovo tu će zbilja pomoći, ja mislim, to je opće nekakvoj situaciji, ubrzati, ajmo reći, pravne probleme koje imaju, rješavanje i dizanje, naravno, svijesti svega toga. Što se tiče interneta, da, postoji u stvari vrlo dobra i relativno jednostavna kontrola, da pače od kad je internet nama je puno lakše hvatati, ajmo reći, kradljivce takozvane, jer nažalost ili na sreću našu, oni svi to stave na internet, pa je nama puno lakše naći nego u analognom dobu, znači kad smo morali gledati televiziju, slušati radio ili pratiti druge neke medije. Naravno, internet je promijenio kompletno razmišljanje u vezi toga, jer se javila nekakva nova generacija ljudi koja čak nije možda povezana s godinama, to jest da su mladi ili nešto, koji smatraju da sve na internetu je besplatno, i to je naravno uvelo nekakvu novu pomutnju, već i tako pomućeni sustav koji nije samo u Hrvatskoj pomućen, nego i u cijelom svijetu je sve kompliciraniji, jer svi novi modeli interneta, pogotovo što se tiče medija, su u stvari modeli koji se baziraju na tome da te firme zarađuju novac od prodajem samo sebe, a ne u stvari od stvaranje neke nove vrijednosti ili uopće nekog pravog biznis modela. To je manje više sve skupa koncentrirano na Ameriku, jer samo u Americi je moguće prodati firmu za milijarde i milijarde dolara, i svi znamo Instagram kad je prodan zadnji put, znači to danas svi smatraju da je bilo znatno prejeftino, da se moglo puno više zaraditi na tome i tako, a radi se sve u desecima milijardi dolara. Tako da, znači, svaki studij koji je specijaliziran, koji je ovdje odavno već, mislim, falio, će pomoći zbilja u tome, znači, da ljudi bolje razumiju, da znaju i konsekvence i prava, znači, i jednu i drugu stranu, što znači da će znatno promijeniti i, znači, i primjenu, upotrebu, naplatu, rješavanje problema, krađa, plagijate ili sve što je povezano sa tim. Do sad smo imali, naravno, mnoge sustave kao što je ZAMP i HDS koji su se borili za to, ali mislim da će ovo sad omogući, znači, i individualni pristup tome, znači općenito da se cijeli sustav poboljša. Hvala. Evo, zahvaljujem se i mnogim našim estradnim umjetnicima koji su danas ovdje sa nama i sve ih srdačno pozdravljam, i ostalim umjetnicima, jer danas te kreativne industrije pokazuju su da su vrlo važne u gospodarskom smislu, jer danas kad smo ostali u Europi bez teške industrije, onda naravno ove nove industrije, nova znanja, nove vještine koje možemo stjecati kroz inovativna rješenja i nove proizvode su vrlo važni za gospodarski razvoj. Evo, sad bi uključili malo i publiku u našu raspravu. Evo, vidim da se već prvi javlja naš dekan Akademije dramskih umjetnosti, pardon, likovnih umjetnosti, ispričavam se. Pa ne, mislim, sjajno, ja sam i potpredsjednik klastera kreativnih kulturnih industrija. Evo, samo mikrofon, Aleksandar Batista Ilić, dekan Akademije likovnih umjetnosti, ali i potpredsjednik klastera kreativnih kulturnih industrija. Naravno, to je nešto, one kreativne kulturne industrije daju dodanu vrijednost, znači, svakom proizvodu. Znači, nisu samo proizvod sam za sebe, nego svakom industrijskom proizvodu daju vrijednost. Znači, bez zaštite toga mi ne možemo zapravo ostvariti tu dodanu vrijednost. I ja sam htio u ovome samo naglasiti i apelirati zapravo i na Akademiju znanosti i umjetnosti da osim promocije znanja dodatno promovira i kreativnost. Znači, znanje je zapušteno, njega treba promovirati, međutim kreativnost je još više zapuštena i premalo ima zapravo svijesti koliko kreativnost zapravo od znanja tek može stvoriti novu vrijednost. Evo, to je bila moja, mislim, naravno i pozdrav inicijativi, Akademija likovnih umjetnosti sudjeluje u ovome i mislim da zapravo sinergijom, da tako kažem, klasičnih industrija, kreativnih industrija, ICT-a možemo zapravo, a tek zaštitom autorskih prava intelektualnog vlasništva možemo zapravo ostvariti nove vrijednosti. Hvala vam. Hvala dekanu. Profesor Gliha, Pravni fakultet. Izvolite, profesore. Hvala lijepo.
Danas smo više puta čuli kako je intelektualno vlasništvo nešto što je jako važno, kako kod nas to baš još nije sasvim razvijeno i da je postalo specijalističko u zadnjih možda 15-20 godina. I svakako se pridružujem svima onima koji smatraju da je vrijednost ovog studija upravo da se podigne jedna razina u znanju intelektualnog vlasništva. Ono što bi ja zapravo primijetio da ovo sve što smo čuli nije sasvim slučajno. I htio bih podsjetiti zašto kod nas intelektualno vlasništvo je možda malo zaostalo u razvoju, a to je mi smo 90. godina izišli iz društveno-vlasničkog sustava, ali bih se usudio utvrditi da društveno-vlasnički sustav nije izišao iz nas kao društva. Dakle, mi kod svake promjene bilo kojeg zakona o intelektualnom vlasništvu, to se naročito odnosi na autorsko pravo, dobivamo razne upite kako autora zapravo umanjiti prava. I to obično umanjiti pravo u korist ili društva ili velike industrije itd. itd. Dakle, to je jedna stvar koju ja se nadam da će ovaj studij uspjeti proizvesti dovoljnu količinu ljudi koji će zaista razumjeti što je intelektualno vlasništvo, što je autorsko pravo, kao što je akademik Barbić na početku rekao, pravo koje pripada pojedincu i daje mu vlast u pogledu nečega, a ne pravo koje on napravi, a svi drugi od toga imaju koristi, a najmanje onaj koji je kreativac, koji je autor i tako dalje, što se zaista zna dešavati. I u našoj praksi se to relativno često dešava i u ovom dijelu koji je, evo, kao što je prorektor naglasio, u pogledu kreativne industrije. Kreativna industrija kod nas proizvodi vrlo veliko društveno bogatstvo u smislu postotka. Ako se ne varam, po zadnjim podacima gotovo 4, ako ne veći 5% društvenog bruto proizvoda, GDP-a, proizlazi iz kreativne industrije i to opet najveći dio iz glazbene industrije, u kojoj je isto tako ima, po mojem mišljenju, izuzetno važan faktor su ovaj dio što smo rekli kolektivno ostvarivanje prava, koje također unutar tih 4 ili gotovo 5% njihov postotak je vrlo veliki i pritom bi tu trebalo imati na umu da se i te organizacije koje zastupaju privatna prava ne bi ograničavala, što se također isto sve pokušava. Ja naročito bi želio da ovo dođe do ušiju nadležnih državnih tijela, ministarstava i tako dalje, da i ministarstva shvate da je u kreativnosti, u intelektualnom vlasništvu leži jedna velika vrijednost društva, ali pritom da se ta vrijednost društva ne bi trebala, neću izbjeći, eksproprirati u korist društva, nego naprosto dati pojedincima priliku da oni svojom aktivnošću uspiju ostvariti neku dodanu vrijednost, a čini mi se da to još uvijek u našem društvu, pogotovo u ovoj, ajmo to tako reći, političkim sferama nije do kraja shvaćeno. Evo, hvala lijepo. Hvala profesoru Glihi. Sad ću ipak prozvati predsjednika Udruge inovatora Hrvatske, gospodina Marka Bubaša, koji je naš suradnik u organizaciji ovih tribina, da nam kaže što njega muči već duži niz godina. Poštovane dame i gospodo, ja vas sve skupa pozdravljam u ime Udruge inovatora Hrvatske i naravno u svoje ime. Profesor Šimpraga je rekao da vam ja kažem što sve nas muči, mislim na Udrugu inovatora Hrvatske. To bi onda potrajalo jako dugo, vjerojatno bi svi otišli ovako malo kako ovi su počeli. Prema tome, ja ću reći ono što ja mislim što je najvažnije danas reći ovdje. Prije svega, čestitam na organizatorima koji su ovo organizirali i mislim da ćemo prijeći sa riječi na djela. Danas smo puno toga dobrog čuli, ali čuli smo i zadnjih 20-30 godina jako dobre stvari, ali nisu bile realizirane. Zašto? Dekan Pravnog fakulteta je jako dobro rekao, niko nas ne čuje. Akademija, čuli ste što su oni sve već napravili ove godine, a i u zadnjih 10 godina. Ko ih je čuo? Udruga inovatora Hrvatske je davno primijetila da hrvatski inovatori nemaju već 17 godina zakona o inovacijama ostvarenim na radu i u svezi sa radom. Taj zakon praktički treba regulirati odnose između autora inovacije i poslodavca koji primjenjuje tu inovaciju. Mi tog zakona nemamo 17 godina. Neko kaže pa to nam ni ne treba. Kada je Udruga inovatora Hrvatske išla raditi prijedlog tog zakona, imala je u vidu Zakon
o inovacijama Japana, Zakon o inovacijama Njemačke i Zakon o inovacijama Slovenije. I ustanovili smo da nam je to možda i najvažniji faktor zbog čega nam u zadnjih 10-ak i više godina je broj patenata u opadanju. Od lokalne samouprave pa do Sabora čuli ste rasprave koliko kome dati, odnosno kome uzeti da bi nekom dao. Mi danas ovdje raspravljamo o prihodovnoj stvari. Razgovarati o intelektualnom vlasništvu znači razgovarati o prihodovnoj stvari, a ne o rasudu. I ovaj zakon koji mi nudimo ga točno od 30.6.2010. Dakle, u 6. mjesecu bit će 6 godina otkad mi nudimo hrvatskim vladama da se taj zakon donese. Ona prva vlada HDZ-ova imala je 1,5 godina vremena, nije nas slušala. Ova je imala 4 godine vremena, također slična situacija. Danas mi ovdje razgovaramo o potrebi stimuliranja pojedinaca, odnosno autora inovacija. Ne mislim na pojedinca autora, neko je već ovdje rekao da pojedinci u pravilu ne daju najvrijednije inovacije i kod nas i u svijetu se to dokazalo, nego grupa. Profesor Šimpraga je rekao u Americi je negdje 70% inovacija koje daje sveučilište. Zašto kod nas sveučilište ne daje inovacija? I ono što dođe do nekih novih rješenja, objavi znanstveni rad i za to dobije bodove s kojima može napredovati u struci, ali mu se ne isplati napraviti od toga novi proizvod i zaposliti nove ljude na osnovu čega bi onda on mogao imati neku korist. Ja sam u praksi bio i sudski vještak. Reći ću vam samo jedan primjer. Na Trgovačkom sudu u Rijeci vođena je rasprava, spor sa jednim inovatorom, neću reći iz koje firme je, da ne bi naštetio toj firmi. Spor je trajao 17 godina. U međuvremenu je umro sudac, umro je advokat, umro je na kraju i tužilac, to jest autor. Sud je trajao 17 godina. Ja sam uvjeren da je taj autor bio kojim slučajem živ da bi prokleo dan kad je uopće bilo što prijavljivo. A radilo se o 5 tehničkih unapređenja koje je naravno kad je on umro naslijedio tu autorsko pravo, naslijedio njegov sin. Kad sam ja napravio analizu i proračun koliko bi on trebao dobiti, u roku od mjesec dana mu je isplaćena naknada, dakle sinu, negdje 500 i nešto tisuća kuna. Istina, meni sud nije naložio da izračunam i zatezne kamate, a tad su bile negdje oko 14%, on bi dobio preko 1 milijun kuna. Dakle, evo, to su problemi koje mi danas u društvu imamo i ja se čudim da nitko to od mjerodavnih koji bi trebali donijeti ovaj zakon o kome ja govorim, da čuju, da shvate koliki je utjecaj inventivnog rada na razvoj gospodarstva, pa da konačno dobijemo taj zakon. I ja sam uvjeren usvajanjem tog zakona da će se bitno stvari promijeniti i da će se intenzivirati inventivni rad u Republici Hrvatskoj i da će biti puno novih radnih mjesta. Hvala. Hvala gospodinu Bubašu. Naravno, ovaj zakon je vezan za Ministarstvo gospodarstva, ali i Ministarstvo znanosti za nas vrlo važno. Naime, Ministarstvo znanosti kroz naše redovito financiranje na sveučilištu financira visoko obrazovanje, financira znanost, ali iako već duži niz godina, a barem 10 godina najmanje, govorimo o potrebi da inovacije postanu treća misija sveučilišta, Ministarstvo znanosti ovog trenutka u proračunu nema ni lipe za inovacije i transfer tehnologije. Ne samo to, nego zašto nema? Jer smo u proteklih 4-5 godina iz našeg sustava izgubili, ja sam izračunao, oko 75 milijuna kuna, a tih 75 milijuna kuna je bilo ugrađeno u fond za test programe, odnosno za fond koji je financirao
tehnologijske projekte. Imali smo 2 agencije koje su se bavili time. Jedna je bila Hrvatski institut za tehnologiju i druga je bila BICRO. Prvo nam se dogodilo da smo ostali bez tehnologijskog vijeća, zatim bez HIT-a koji se spojio sa BICRO-om, onda se BICRO spojio sa HAMAG-om, a sve skupa je prešlo u Ministarstvo poduzetništva i rada. Tako da smo mi u ovom segmentu ostali bez infrastrukture koja bi uopće poticala inovacije. Kad tome dodamo i naravno i patentiranje, kad to da onda dodamo još i da u pravilniku o napredovanju nas niko ne potiče, onda zato se događa ovo da mi na sveučilištu se ne bavimo generalno time, samo evo pojedinci koji su zato talentirani. Pa ne znam, danas to nije samo tema kod nas, nego čini mi se u Europskoj uniji, gospođo Huljev. Upravo tako, samo jedna kratka digresija na ono što ste rekli. Činjenica je zapravo da u globalu Ministarstvo znanosti olako ostaje bez sredstava u državnom proračunu. Neću reći olako zato što to nekog ne interesira, nego naprosto uvijek se događa nešto je bitnije od ovoga, ali upravo to je ono što se događa trenutno u Europi. Naime, nedavno je bio jedan veliki skup svih članica Europe, bili su gosti Amerika, Singapur, Hong Kong, u kojem se upravo raspravljalo o tome. Neke zemlje dovoljno izdvajaju, ali ono što je valjda cilj ovakvog jednog skupa bio, u prvom redu je to bio skup koji je bio nazvan obrazovanje o intelektualnom vlasništvu u obrazovanju, i to od, tako reći, predškolskog do visokoškolskog obrazovanja, što je važno, a time se onda dolazi do ovoga da bi se na neki način iskoristila evropska sredstva, odnosno da bi se možda napravio jedan zajednički program u kojem bi se moglo uspoređivati i ne samo uspoređivati, nego zapravo imati iskustva koliko i kako je potrebno ulagati u znanost, u inovativne programe i koliko zapravo se ne bi trebalo ići ispod minimuma koji je potreban za to. Koja su sredstva potrebna. Ono što je jako važno bilo na tom skupu, to je da smo mi, nažalost, ja to moram ovdje reći, a i vi možete potvrditi, imali jedno istraživanje evropsko u kojem je, ne znam kojim načinom, došlo se do rezultata da mi imamo jako dobro obrađeno ili zastupljeno intelektualno vlasništvo kroz obrazovanje, posebno kroz srednjoškolsko strukovno obrazovanje, što nažalost nije odgovaralo, ti podaci nisu odgovarali našim, ni približno. Mi ćemo i sad pokušati na neki način ispravljati, ali činjenica je da je jako važno ovaj sada sveučilišni studij zbog toga što očekujemo da dobijemo stvarno stručnjake koji će prenijeti znanje, ali u vertikali odozdo. Ono što je jako važno, to je da ni naši srednjoškolski profesori nisu svi obučeni ili informirani objasniti što je to intelektualno vlasništvo, i danas se recimo kroz samo jedan predmet, to je poduzetništvo, u 2 teme koje su meni nejasne kad ih ovako pročitaš, se spominje intelektualno vlasništvo. Ono što smo zaključili sada u Španjolskoj, i ja sam predložila, Hrvatska će biti jedna od članica gdje će se vjerojatno gospođa naći izrade tog europskog sličnog programa u kojem se intelektualno vlasništvo i kao informacija što je to i kao rezultat toga što sam ja kao autor, da doslovce od 1. razreda, jer dijete u vrtiću nacrta leptirića, mami, i ne potpiše se, nego se stavi na pano kao nečije, ili to su u vrtiću radili, a mislimo da je to početak učiti nekoga da shvati što je on napravio ili neko drugi. U tom smislu je bio taj okrugli stol. I samo jednu obavijest koja je jako važna u okviru toga što je Europa se vrlo aktivno uključila. 26.5. se u Londonu na ovu temu održava sastanak ministara Europe i ja sam prijavila našeg ministra Šustera
uz nas, a to je upravo obrazovanje i iskustva u intelektualnom vlasništvu na ovoj razini ministarstava i vlade. Očekujem da će se tu nešto više dobiti i čuti. Hvala, gospođi Huljev. I molim vas, prenesite sve ono što ćemo danas raspravljati i ministru i zainteresirajte ga za ovo područje. Ministar ovo podržava. Ja sam trenutno resorni savjetnik za intelektualno vlasništvo i vrlo sam zainteresirana da to kompletno baš ide kako treba. I preporučamo našu docenticu za eksperta sa sveučilišta u vašem timu. Evo, hvala. Replika, gospođa Kuterovac. Hvala lijepo. Nekako osjećam potrebu da ipak nešto se kaže oko ova dva problema koje ste tu naveli. Jedno je ovo dugogodišnje poznato zalaganje gospodina Bubaša da se nekakvim propisom regulira posebno detaljnije, znači reguliranje inovacija vezano uz, odnosno izuma prvenstveno u području patenata između poslodavca i zaposlenika, i vi ste tu jednu još specifičniju temu, a to je isto to reguliranje, ali i financiranje zaštite intelektualnog vlasništva u ovom znanstveno-akademskom krugu. Tu bi navela dvije stvari. Znači, vezano uz ovaj zakon koja nam je inicijativa već dugo godina poznata. Htjela bi samo ukazati na to šta je tu pitanje. Znači, nije pitanje da se ne razumije u čemu je problem ili da se ne sluša ili da postoji nekakav otpor prema tom reguliranju, nego bih htjela samo navesti da u sadašnjem zakonu o radu postoji jedna jasna načelna odredba, a to je da znači pravo na izum koji nastane u radu kod poslodavca pripada poslodavcu, a zaposleniku pripada odgovarajuća naknada. I zakon kaže to. I dalje svakom poslodavcu, njegovim internim aktima prepušta znači mogućnost da regulira na onaj odgovarajući način koji je. Sad se postavlja fundamentalno pitanje da li je prikladno, ali za to bi trebalo naravno napraviti neke analize i javnu raspravu, da li je prikladno da sad zakonodavac ide zapravo u područje politike poslovne poslodavaca i ide se miješati i regulirati. To je fundamentalno pitanje. Ne da neko ima nešto protiv reguliranja, nego da li je to treba zakonom kao nekakvim općim aktom ili je dovoljno da se zakonom ovako kako je sada načelno propiše, a da se pojedinim znači, poslovnim subjektima prepusti da oni ove detalje reguliraju internim aktima. Vezano za sličan problem i ovaj nedostatan problem financiranja zaštite intelektualnog vlasništva u ovom javno financiranom znanstveno-istraživačkom sektoru. Tu bi isto htjela spomenuti famozni Bayh-Dole Act, američki zakon, znači gdje je isto tako javno financiranje, znači američki sustav se bazira na financiranju javnim sredstvima i tada je bila, znači ranijih godina, puno prije, je bilo da ta prava pripadaju financijeru, a ne institucijama, i taj Bayh-Dole akt je to promijenio, znači pod određenim uvjetima, bez obzira što se istraživanje financira javnim sredstvima, prava o intelektualnom vlasništvu tako stvorenih izuma pripada samim institucijama koje su koristile ta sredstva. I to se smatra nekakvim pokretačem fundamentalnim i značajnim toga da su u Americi akademske institucije postali značajni prijavitelji patenata, upravo to. Što se tiče eventualnog uvođenja takvog zakona u naše zakonodavstvo, tu moram reći da ne postoji konsistentna politika Ministarstva znanosti, jer mi kao specijalizirana ustanova mi ćemo bez problema napisati zakon koji se dogovorimo da ćemo napisati. Međutim, trebamo doći do nekakvog političkog konsenzusa i rasprave šta je to što želimo. Znači, mi smo imali, evo ja sam ravnateljica od 2012. ali sam bila i zamjenica ravnateljice 4 godine pa pomoćnica, znači od 2004. recimo surađujemo sa ministarstvima i znamo čim se radi. Znači jedna politika je da ne, znači da treba ostaviti za svaku liniju financiranja javnim sredstvima mogućnost da se za tu liniju specifično regulira, a druga linija razmišljanja je ova da se jednim općim zakonom regulira opći pristup. Kažem, mi kao specijalizirana ustanova stručnjaci mi možemo razraditi zakonodavno rješenje u jednom i drugom smjeru, ali mi moramo dobiti od nekakve znači horizontalne politički hint
u kojem smjeru da idemo. I to je nešto što ostavlja za raspravu i nadam se da će i ova današnja rasprava i cijeli studij potaknuti da se propitaju odgovarajuće rješenje i da se nađe rješenje koje bi bilo zadovoljavajuće za sve. Hvala. Doduše, nama na sveučilištu je malo lakše. Ako nešto ne patentiram i ne komercijaliziram, plaću ću ipak dobiti. Ali zanima me malo od ovih naših kulturnjaka i zabavnjaka koji žive od svoga rada svakodnevno, da li kako su njihova iskustva kada su u pitanju zaštita autorskih prava kao jednog od intelektualnog vlasništva. Ne znam da li se želi neko uključiti od njih u raspravu da nam kažu njihova iskustva. Kako je svakodnevno štititi svoje pravo i živjeti od njega? Da li imamo nekih od naših glazbenih autora, producenata? Hvala lijepa. Ja sam Antun Tomislav Šaban, glavni tajnik Hrvatskog društva skladatelja, pa bih evo pokušao u ime i svojih ovdje prisutnih kolega, ali naravno i svih onih koji su na terenu pa nisu ovdje, kratko reći da mi prije svega pozdravljamo uvođenje ove nove institucije, odnosno nove mogućnosti obrazovanja. Nažalost, možemo iz svoje prakse potvrditi ovo što se ovdje čulo i ponovilo više puta, da je stanje svijesti o samom intelektualnom vlasništvu ovdje vrlo nisko, a kad dođemo do detalja, dakle do samih procesa i mehanizama koji postoje da bi štitili to intelektualno vlasništvo i da bismo mi kao nositelji prava i kao autori mogli monetizirati to svoje vlasništvo, onda je stanje još gore. Dakle, ja evo zadnjih 10 godina doista nisam sreo političara koji bi rekao ne treba nam intelektualno vlasništvo, to je kruh bez motike, kako se prije reklo. Dakle, svi deklarativno kažu to je nešto super, moramo to podržati, ali onda kad dođemo do detalja, dakle kad dođemo do zakonskih odredbi, kad dođemo do svih tih procesa koji postoje da bi nam u praksi omogućili da živimo od svoga rada, onda je tu sve puno primjedbi, sve puno predrasuda, sve puno nekih negativnih konotacija, jer mi na kraju krajeva nekome uzimamo, kidamo nekome iz ruke njegovu poštenu zaradu da bismo, ne znam šta zapravo s tim novcem radili. Dakle, to je to stanje svijesti koje je spomenuto i na njemu zapravo prvenstveno moramo raditi i ja se nadam da će ovaj studij, osim što će obrazovati jednu, a moram reći, nažalost, elitu koja će to bolje razumjeti, da će on sam po sebi stvoriti neke energije koje će cijelo ovo društvo na neki način odozgo prema dole malo prosvijetliti o svemu tome. Evo, hvala vam na vašem sudjelovanju. Akademik Barbić. Ja bih samo ovo što ste vi sada spomenuli u vezi sa zaštitom. Tu postoji jedan problem koji se u svijetu rješava na različite načine. Naime, kako se razvijaju stvari, kod vas je pitanje autorskog prava, ali ja sad širim to na čitavo područje intelektualnog vlasništva, kako se stvari razvijaju i događaju se nove stvari, onda i nove mjere zaštite moraju biti primijenjene. Mi smo imali sada skup u akademiji sa vrlo zgodnim primjerom. Ovi piratski sajtovi, pa se skida, sadržaji se skidaju i nikome ništa. Međutim, Francuzi su 2010. donijeli zakon u kojem su lijepo rekli sljedeće: vi ćete, gospodo, 3 puta biti upozoreni ako skidate nešto piratskoga. Prvi puta, dakle od 2010. do danas, prvi puta je upozoreno 5,4 milijuna puta. Drugo upozorenje je bilo 500.000 puta, a treće upozorenje je bilo 2900 puta. Dakle, vidite, kad nešto proradi, jer po tom propisu ne samo da će vas isključiti sa interneta, nego će pokrenuti prekršajni postupak. Dakle, mi bi trebali tu razmišljati i o takvim mogućnostima da se to vidi, ali ja bih dodao još nešto. Pazite, mi imamo pravni sustav koji je u rasutom stanju, da se razumijemo. Srećom je područje intelektualnog vlasništva konvencijsko. Pa mi tu nismo mogli puno nešto raditi, nego smo morali konvencijski to slijediti. Ali, ja predlažem da se na ovom postdiplomskom studiju, jer ovaj studij ne zamišljam kao školu, nego kao istraživanje, provede jedno istraživanje da li u pravnom sustavu postoje druge norme koje nešto što vam propisi o intelektualnom vlasništvu garantiraju, tamo to skidaju. Imali smo primjer arhitekata koji su rekli jednostavno mi nismo zaštićeni. Jest da mi po autorskom pravu to sve imamo, ali pogledajte propise o gradnji.
Idejni projekt više nije potreban, ja to napravim i nakon toga me više niko ništa ne pita i meni građevinari promijene potpuno to što sam učinio, ja sam zapravo tu onda u proceduri upravnog postupka nemoćan. Dakle, ja bih predložio da se između ostaloga ispita cijeli pravni sustav i da se vidi da li neka norma negdje koči nešto što je predviđeno baš propisima o intelektualnom vlasništvu, jer tu je primarno pitanje zaštite. Ako nema zaštite, onda praktički niste postigli ništa. Evo, samo toliko sam htio dodati na ovo vaše. I šta ste vi govorili o tome na početku, kad su ovo skidanje? Evo, profesoru Meštroviću, još jedan komentar. Evo, ja bih samo htio reći iz prakse što ima, vjerojatno se pitate što ima autor od nekog izuma, kako je to regulirano u realnoj industriji. Znači, kod nas ima niz elemenata kako autor i inovator može biti nagrađen. Znači, mi imamo program od sitnih inovacija koje nisu možda zaslužene da idu do patenta. Znači, to se honorira kroz neke sitne nagrade. Nakon toga postoji pravilnik, ovo što ste vi rekli, i u našem pravilniku je predviđeno na koji način autor može biti nagrađen nakon što izum doživi komercijalizaciju. I to je jako važno jer često puta sam sa profesorom Vukičevićem imao raspravu na koji način podignuti nivo inovativnosti u ovoj zemlji. I ono što je problem da znači, znanost i inovacije nisu u nikakvom odvojene strane. Znači, ono što definitivno uvijek moramo reći da je, i slažem se da je znanost jedna, ali da kod toga treba biti jako otvoren da ta znanost daje proizvode. I ono što se meni čini da kada i ministarstvo raspravlja o projektima koje će poduprijeti, kada akademska zajednica raspravlja o projektima koje će poduprijeti, onda je jako dobro u tome probati vidjeti gdje je konkretna primjena. I to primjena koja se može realno dogoditi. Znate, mi smo imali prilike sudjelovati u reviziji mnogih projekata koji dolaze iz područja biomedicine. I vjerojatno vam neće biti čudno ako vam kažem da svaki drugi projekt nudi rješenje lijeka protiv raka. Znači, to je ona jedna floskula koja se provlači, da svi nude kad pišu znanstvene projekte koje bi kao imale neku primjenu, da svi nude lijek protiv raka ili da nude neku novu nanotehnologiju koja će riješiti sve naše probleme. A u stvari prave inovacije su vam puno prizemnije i one su puno mjerljivije nego te neke velike inovacije koje su možda ekvivalent Nobelovoj nagradi. Znači, ili je to sveti gral znanosti, univerzalni lijek protiv raka. Znamo da nikad neće biti moguće. Znači, to je ono što je jako važno, da jednostavno i kod toga trebamo proći kroz tu edukaciju, vidjeti što je stvari inovacija, kako nju graditi, kako nju odgajati. Slažem se od obrazovanja od djece koja se potpisuju, koja ne kradu radove, koja isto na taj način prolaze svoju edukaciju. Znači, to je jako važno. Jedino na taj način ćemo imati ovo sve skupa smisla i siguran sam da je ovo dobar put, jedan način formalnog obrazovanja koji će dati mogućnost da se onda na to stave drugi elementi, ali pri tome ministarstvo kada govori o inovacijama jako mora paziti što u stvari ono daje kao mjeru vrijednosti inovacije. Znači, da to nije samo nekakva ideja puta na mjesec ili nešto što izgleda jako lijepo za novinski članak, a u stvarnosti nema ishod. I ovo što nije imao vremena profesor Vukičević vam pričati, koliko je vremena potrebno da bi vi stavili jedan lijek na tržište. Znate, i bilo koliko dolazi s idejom da kroz znanstveni projekt će staviti lijek na tržište, to je potpuna bedastoća. Ali ja bih pitao nešto sad profesora Vukičevića, odnosno akademika Vukičevića, obzirom da sam u ovim razdoblju kada se pripremao prijedlog pravilnika predlagao da inovacije, patentne prijave, ne samo patentni uđu u pravilnik koji bi se vrednovao, odnosno naš rad u kriterije, pa su rekli da to nije dovoljan, ne znam, neki rezultat da bi se vrednovao za znanstveno napredovanje. Pa ne znam što vi, profesore, mislite o tome, ukoliko želimo potaknuti inovativnost na sveučilištu, da li se onda nekakva priznata inovacija treba i vrednovati u kriterijima za napredovanje? Imate posebne baze podataka u kojima to možete pratiti. Moje iskustvo je takvo da vam moram reći da je puno teže dobiti globalni patent nego napisati rad za nekakav vrlo renomirani časopis. Zbog toga jer morate
u svom području prvo biti izuzetno kvalitetni da biste mogli dobiti globalnu zaštitu. Znači, globalnu zaštitu u prirodnim znanostima i u biomedicini i u medicini nije moguće dobiti ako vi primarno niste dominantni u svom području. Niko nikad nije dobio nikakvu patentnu zaštitu ako sam u svom području nije izuzetno dominantan, a toga u Hrvatskoj ima dakle, takvih slučajeva u Hrvatskoj ima u vrlo malim količinama. A ono što ste vi rekli, što je profesor Meštrović kazao, velike inovacije u Hrvatskoj, mi smo napravili jednu satirični prikaz za koji se auditorij vrlo dobro zabavljao. Izvadili smo iz medija sva velika otkrića u novinama koja će promijeniti Hrvatsku, svijet i svemir. I onda smo ih pratili 5 godina, ona su se pojavila u novinama, povukla su iz Ministarstva znanosti milijune kuna i nestala. Dakle, princip bi trebao biti, naravno i kao što u svijetu uvijek je, da se nekako otkriće objavljuje kad je ono gotovo. I kad su rezultati poznati, a primjera ima koliko god hoćete u svijetu, svi vrlo značajni lijekovi, velika otkrića su uvijek objavljena post hoc. A u Hrvatskoj je postalo pravilo da se uvijek najavljuje u novinama, na naslovnicama, da je recimo otkriven lijek protiv raka u Splitu i onda više gotovo. Jel? Ali je taj najava sama je pritisak na državu da to financira. I takvih primjera imate koliko god hoćete. Znači, ta praksa prvo mora nestati. Jel? A da bi ta praksa nestala, ova škola i postdiplomski studij bi morao biti ključan i ljudima na važnim pozicijama unutar ministarstava da znaju šta je originalnost i šta je inovativnost. Jer sva regionalna sredstva koja će se sad raspisivati kroz ministarstva, Europska komisija primarno traži da sve prijave budu originalne i inovativne. Recite mi kako će to biti moguće. Dakle, po toj osnovi mi u Hrvatskoj, bar u području o kojem ja govorim, ne možemo napisati puno prijava. Na koji način ćemo potrošiti i tih 800 milijuna eura? Neće ih biti više. Nema inovativnosti u Hrvatskoj za 800 milijuna eura ako se držimo njene definicije, koja se mora dokazati inovativnim dokumentima, a ne novinskim člancima i tvrdnjama da je neko inovativan. Dakle, to je vrlo lako provjerljivo. A onda na sveučilištu bi to značilo koliko se povećava posto ljudi koji jesu inovativni, na taj način će sveučilište moći pridonositi ekonomskom rastu Hrvatske. Nema, to je sve su spojene posude, ništa nije izdvojeno. A ne znam nijednu instituciju više koja hoće financirati znanost, koji se ljudi dobro zabavljaju, putuju, vesele se i objavljuju. Nema više toga. To su prošla vremena. To se više ne može dogoditi. Međutim, tu je sad taj veliki sraz i bit će unutar sveučilišta. Dakle, ljudi koji misle da znanost se mora financirati jer se oni dobro zabavljaju i putuju, i oni koji se naravno moraju za to nešto poreznim obveznicima omogućiti, da i njima bude bolje, da njihova kvaliteta života bude bolja. Jel? Tu će biti najveći sraz, a tu smo vrlo loše. Prema tome, ako sveučilište može ovakve dokumente donijeti, bit će presudno za promjenu takvog svijesti i stanja. Hvala akademiku Vukičeviću. Možda moje posljednje pitanje gospodinu Milenu. Gledamo na našim nacionalnim televizijama čitav niz zabavnih talk showa, drugih emisija, ali sve su to, čini mi se, strane licence. Zar mi u Hrvatskoj zaista više nemamo ljudi koji mogu osmisliti nekakvi zabavni program, kvizove? Nekad smo imali naše autore koji su osmišljavali kvizove, čini mi se puno bolje nego što danas gledamo po televiziji. Evo, vi ste i sudionik jednog od naših poznatih emisija. Vaše lice zvuči poznato, ako se ne varam. Da li je to naše autorsko djelo ili smo je to kupili? Kupili smo, sve uvoze. Kao i voće i povrće. Razlog najviše tome nije u stvari toliko nekreativnost, ajmo reći, naših autora, nego generalno u cijelom svijetu televizija počela funkcionirati tako da želi imati primjer uspjeha nekog formata u nekoj drugoj zemlji ili teritoriji. I znači prije
10 godina najveći formati su naravno dolazili iz Amerike, Nizozemske i Engleske. Krenuli bio tamo i onda bi ih kupovale, znači, manje zemlje i tako. Danas je sistem postao obrnuti, znači Nizozemci su broj 1 u smišljanju takvih formata i oni ih obično prodaju upravo u manje zemlje kao što je Hrvatska, Rumunjska, Bugarska, Srbija i tako dalje. I kada naprave uspjeh u tim manjim zemljama, onda cijene tih licenca postaju skuplje i idu prema većim tržištima kao što je Njemačka, Engleska, Amerika ili Japan. Nažalost, u tom cijelom umjetničkom i kreativnom dijelu financije su postale presudne jer danas praktički kompletna zabavna industrija, u vlasnici su investicioni fondovi, znači isto kao i Pliva ili bilo što drugo. I znači koriste se isti način rada, razmišljanja, financiranja ili razmišljanja i planiranja u budućnosti kao što bi se radilo za nekakvi automobil ili neki lijek ili nešto, tako se u stvari i kreativna industrija tretira, što postaje veliki problem naravno jer kreativci sami za sebe nisu korporativni ljudi, ne razmišljaju na taj način i moraju imati neku slobodu da bi stvarali. Dio naravno opet problema toga je možda ogromna razdvojenost tih kreativaca, tih investicionih grupa i možda nekakvog pravnog sistema koji bi trebao biti između toga da napravi nešto što je jasno i jednim i drugima, znači da svima bude jasno kako taj sistem funkcionira. To je ono što kod nas do sada baš nije dobro funkcioniralo, tako da naglo ta kreativnost pada. Znači ako usporedimo sa 70-ima, 80-ima kad smo imali puno, znači, domaćih nekakvih formata, danas je dosta teško, znači, to napraviti, smisliti, zaštititi maltene nemoguće jer jako puno toga već ne postoji u nekim elementima vani i realno, znači, i ako neko ima copyright na nešto, znači jedna stvar, mi stalno tu pričamo o nekakvoj zaštiti patenta ili nečega, znači jedna stvar je registrirati patent ili pjesmu ili knjigu ili nešto, a druga stvar je štititi to, jer American Library of Congress neće nikog tužiti kad je nešto ukradeno ovoga, što znači zaštita je u stvari nešto drugo. Ovo je više kao gruntovnica i to je generalno problem koji mi imamo, znači, ovdje u regiji, ali općenito u Istočnoj Europi, da postoji vrlo malo subjekata, znači da li su to pravnici, da li su to firme ili nešto koje u principu bi se zbilja bavile, znači, zaštitom, tužbama, naplaćivanjem, borbama, jer to su kao i kod nas svugdje dosta dugi procesi, kod nas enormno dugi procesi i van anglosaksonskog sustava u principu sve to predugo traje. Da, zahvaljujem se, neću sad otvarati to bolno pitanje Eurosonga, da ne bi onda raspravljali do 2-3 sata gdje naši autori nisu imali ni priliku možda skladati pjesmu za nastup Hrvatske, ali ne znam, vjerojatno bi, evo malo kasnije samo, vjerojatno bi sigurno možda vama glazbenjacima dobro došla neka pravnička struka ili škola. Imamo jednog tu od naših pravnika, ako se ne varam, koji je u toj glazbenoj industriji, po ovom show Voice, možda neki komentar. Ja sam došao na kraj ovog predavanja, tako da nisam našao za shodno da se javim zbog nekih drugih obaveza. Dakle, ja samo se predstavite jer zaboravio sam prezime. Aljoša Šerić, glazbenik prvenstveno, pa tek onda i pravnik. A da vam struka pomaže i u zaštiti vaših prava? Naravno da pomaže, međutim imamo situacije, ja nisam naišao na neka veća kršenja recimo mojih autorskih prava vezano uz pjesme koje pišem. Možda ako bih bio prisiljen, ajde spomenuo bih situaciju gdje radio stanice samovoljno zadiru autorska prava, tako da recimo krate pjesme. I to ne u smislu da naprave recimo fade out, tako kako bi lakše ušli u sljedeću pjesmu, nego odrežu dobrih 30 sekundi pjesme gdje je samo bubanj ili gdje ima samo vokala, nema bubnje, jer njima ne paše za formatiranost njihovog programa, ne paše im ili da nema bubnja ili da ima bubnja, da sad ne duljim, ne ulazim u detalje. Dakle, to su neke situacije gdje ja i moj izdavač ne reagiramo jer nam je u cilju da nam se pjesma vrti. Čak i tako da se odreže cijeli uvod ili da se cijeli outro recimo odreže. To je recimo jedna situacija. Jedan moj kolega, da ga ne imenujem sad, nije toliko ni važno, je imao isto priliku svirati u jednoj kampanji, pa su mu, najavljujući tu kampanju, ta marketinška agencija je napravila i radio reklamu
gdje je koristila njegovu pjesmu za najavu tog eventa. Jel? Dakle, to je jako, jako čest slučaj, međutim, isto se radi o kršenju autorskih prava. Dakle, on nije dozvolio toj agenciji da se koristi sa njegovim autorskim radom, bar ne na takav način. Jel? Recimo, treća situacija koja je možda škakljiva je upravo taj internet korištenje. Profesor Barbić je nešto natuknuo vezano uz to. Ja sam svjedok da mnogi korisnici YouTube-a koji imaju svoje kanale, ti naravno vjerujem da smo svi upoznati sa YouTube-om, dakle možeš napraviti svoj kanal i možeš plasirati određeni sadržaj kroz svoj kanal. Međutim, različiti korisnici tih YouTube kanala recimo koriste moje pjesme, naravno bez dozvole. Sad ja isto moram naglasiti, neki moji kolege tu reagiraju promptno i naravno u sprezi sa svojim izdavačem vrlo brzo šalju takozvani takedown notice i gdje Google, koji je vlasnik YouTube-a, promptno reagira i skida takav sadržaj. Međutim, ja i moj izdavač smo se odlučili da ne reagiramo jer nam ipak, ajmo reći tako, cilj da što više ljudi dođe do glazbe, pa nećemo sad nekog Peru Perića koji ima 16 godina i stavi moju pjesmu na svoj YouTube kanal, nećemo tražiti da skine. Međutim, ima smisla i tražiti da se skida, s obzirom da broj vrćenja pjesama na YouTube-u znači, dakle radi se o nekom redu veličine, čisto statistički možeš reći, gle, ako imaš samo na jednom kanalu svoju jednu pjesmu, imat ćeš recimo 1,5 milijuna pregleda, ali ako je to razbacano po 30-40 kanala, onda to je teško agregirati i reći, gle, toliko je toliko, s obzirom da se na toliko kanala i sluša. Dakle, to su neke situacije gdje sam ja iskusio da se zadire u moja autorska prava, međutim, onda je uvijek, naravno, na vlasniku autorskog prava da li će reagirati i naravno izdavaču koji je vlasnik fonografskog zapisa, da li će reagirati i na takve slučajeve. Evo, hvala. Još jedan komentar, onda ću zamoliti docenticu Romanu Matanovac-Vučković da nam onda zaključi ovu raspravu, jer evo privodimo. Ja sam htio ponuditi svoj odgovor na vaše pitanje upućeno Tom Indermillenu o uvozu tih ideja i da je sve manje kreativnosti i domaće pameti u javnom prostoru. Pa ja bih rekao da to ne pokazuje pomanjkanje kreativnosti, nego to pokazuje pomanjkanje hrabrosti i odvažnosti i s druge strane odgovornosti u javnom prostoru. Jer je svakom odgovornom uredniku televizije kudikamo lakše uzeti nešto izvana, jer time smanjuje rizik kad uzima već prokušanu formulu, a s druge strane ako stvarno sad taj rizik je ostvari i dođe do neuspjeha, onda lako može reći evo Englezi su napravili loš show, nismo mi ništa krivi. Jel? Znači to je ono što nama fali, a karakteristika kreativnih ljudi je hrabrost, odvažnost i isto tako pravljenje grešaka. Dakle, mi smo ti koji bismo stalno trebali nešto pokušavati i ne uvijek uspjeti. Dakle, to je ono što nam fali u javnom prostoru i dok se to ne ostvari, ta naša kreativnost će ostati skrivena negdje. Ispričavam se, evo još jedan komentar. Dobar dan svima. Moje ime je Hrvoje Hribar, ja radim za Hrvatski audiovizualni centar. Po struci sam filmski redatelj i član sam Odbora za autorsko pravo Hrvatskog društva filmskih redatelja kao organizacije za kolektivno ostvarivanje prava u ovom značajnom području. Samo sam vam kratko zaželio reći hvala. Ja sam prestar da bi se upisao na ovaj kolegij, međutim sam vrlo radostan što se taj kolegij osniva i ta moja radost govori kako se čovjek u Hrvatskoj može radovati i ne tako dobrim vijestima. Meni je žao što se ovaj kolegij osniva tek 2016. godine, a s druge strane iz prakse vam govorim da imamo tu sreću da kroz djelovanje DZIV-a, kroz djelovanje Hrvatskog audiovizualnog centra, društva redatelja i naravno ZAMP-a kao rodonačelnika prakse, osposobljeni smo na jednoj određenoj razini i kao zajednica imamo značajnu grupaciju pojedinaca koji problem razumiju. Razumjeti problem ili razumjeti ovo pitanje je značajna stvar. Poznavati intelektualno vlasništvo i razumjeti ga nije posve ista stvar. Razumjeti ga je ponekad teže. Govoreći o intelektualnom vlasništvu, ja sam kontinentalni konzervativac, ja govorim kroz pojam autorskog prava, vjerujući u moralni aspekt autorskog prava i sa sviješću da se javne politike na području kulture
u stvari ne mogu utemeljiti bez razgovjetnog razumijevanja toga što to autorsko pravo jest. Naime, doktrinarno prema razumnoj javnoj politici se autorsko pravo odnosi onako otprilike kao što se fizika, odnosno kao što se strojarstvo odnosi prema fizici. U području kulturnih industrija je autorsko pravo, kako bih rekao, doktrina koja se odnosi prema kulturnim industrijama onako kao što se kemija recimo odnosi prema farmaciji. To je neka grunt disciplina. To je fundamentalna stvar koju moramo ne samo poznavati nego i razumjeti da bismo išli dalje u operativnom smislu u području audiovizualnom, u području medijskom. Hrvatskoj nasušno nedostaje kao operativna vojska. Nasušno nedostaje dostatan broj onoga što Amerikanci reduktivno zovu media lawyer, dakle kompetentnih i aktivnih stručnjaka za autorsko pravo, dakle oni koji nisu samo poznavatelji nego koji su pravni stručnjaci sa položenim odvjetničkim ispitom, spremni da u sudskoj praksi i na javnoj pozornici zastupaju svoje ideje, da ne govorim i da ne otvaram tu veliku crnu sobu koja, čuo sam da se ovdje o tome priča, a to su autorska prava u digitalnoj eri i napose njihov politički status, s obzirom da Europska komisija u svojim razmišljanjima sve više napušta svoj vlastiti kontinent, poput neke duše koja napušta svoje tijelo. I iskušenja su zaista značajna u godinama koje dolaze pred nama, koje su pred nama i utoliko ova inicijativa za obrazovanje u području intelektualnog vlasništva i ovaj institucionalni gremi, doista dojmljiv, jedna velika stvar. Hvala vam puno. Hvala vama. Romana, zaključite nas. Evo, ja ću kratko najprije zahvaliti od srca rektoru Sveučilišta u Zagrebu, potpredsjedniku Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti što su institucionalno ove dvije institucije stale iza ovog projekta. Naravno, prorektoru Šimpragi koji je tu svojom pojavom i u ovoj našoj današnjoj tribini dao itekako svoj važan i vrijedan doprinos. Zahvaljujem svima onima, dragim panelistima koji su izdvojili svoje vrijeme, došli ovdje i podijelili sa nama svoje znanja i iskustva, svima koji su sudjelovali u ovoj raspravi i svima koji su došli ovdje svojom pojavom podržati ovaj projekt i pokazali interes za ovaj projekt. Najljepše zahvaljujem. Nadam se da je ovo bio jedan lijepi antre, što bi rekli Hrvati, u ovaj naš projekt. Natječaj će biti raspisan tijekom travnja ove godine. Nadajmo se da će ovakav interes kakav je do sada pokazan opstati i dalje. Mi ćemo se na sveučilištu, ja kao voditeljica studija posebno i svi nastavnici truditi da vam prenesemo što više znanja, što više tog interdisciplinarnog pristupa, da budete zadovoljni sa ovim našim studijem i da evo 2017. nadam se pokažemo prvu generaciju specijalista u području intelektualnog vlasništva. Hvala vam svima i želim dalje ugodan dan. Hvala vam i molim da se osvježite, evo pripremili smo neko malo